Dobar dan, poštovani gledalci u vijestima TV1. Srbija i Bosna i Hercegovina moraju izaći iz začaranog kruga 90-ih. Prioritet prioriteta dvije zemlje, ekonomska saradnja. Saopšteno je ovo između ostalog nakon što su se sreli premijer Srbije Ivica Dačić i predsjedavajući vijeća ministara naše zemlje Vjekoslav Bevanda u Beogradu. Dogovoreno je da se uspostavi samit dvije vlade koji bi se neizmjenično održavao u Srbiji i Bosni i Hercegovini. U obraćanju novinarima premijeri su kazali da su razgovarali o saradnji dvije zemlje na svim poljima, a posebno u procesu eurointegracija, pitanjima međudržavne granice, readmisije i povratka izbjeglih, ali i svim zajedničkim pitanjima. Sama činjenica da 1.7. Hrvatska ulazi u Evropsku uniju i da izlazi iz sustava CEFTA, šansa je jedna velika za oba gospodarstva i sasvim normalno gospodarstvima treba stvoriti prostor, jednostavno treba stvoriti prostor, dati im političku podršku. Nadam se da će uskoro biti održane i sednice međudržavnih komisija za granice, kako bismo postigli obostrano prihvatljiv dogovor o razgraničenju, uz poštovanje principa da državna granica ne preseca komunikacije, infrastrukturne i kapitalne objekte izgrađene u bivšoj Jugoslaviji. Mirsad Kebo istupio je iz članstva stranke Demokratske akcije. U saopštenju naveo da će kao potpredsjednik djelovati vanstranački i u skladu sa Ustavom, zakonom i interesom svih građana i naroda Federacije i Bosne i Hercegovine. Potpredsjednik izražava veliko poštovanje članstvu stranke Demokratske akcije i duboko žali što je morao donijeti ovako mučnu odluku, kao što je u svim svojim dosadašnjim javnim istupima čuvao ugled svakog pojedinca, institucije, političke partije i naroda. Potpredsjednik Kebo očekuje da će njegov čin biti shvaćen kao demokratsko i ljudsko pravo. Novoimenovani potpredsjednik SDA Safet Softić izrazio je žaljenje zbog Kebine odluke da napusti SDA. Nepoznati su mu razlozi zbog kojih se odlučio na takav korak. Kebo je bio prepoznatljivo lice SDA. Volio bih da je ostao u SDA. Mirsad Kebo je bio dugogodišnji visoki funkcioner SDA i sve do konvencije SDA održane prije tri dana, jedan od članova predsjedništva stranke. 2011. godine započeo je drugi mandat na mjestu potpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine. Za stranku Demokratske akcije je neočekivana odluka Mirsada Kebe da istupi iz članstva stranke, kao i najava da će poziciju potpredsjednika Federacije, na koju je izabran posredno i na prijedlog SDA, u buduće obnašati vanstranački. U obavijesti o istupanju iz članstva gospodin Kebo nije naveo razloge, iako je do sada, zahvaljujući SDA i na njen prijedlog, obnašao vodeće pozicije u javnim preduzećima, a potom u zakonodavnoj i izvršnoj vlasti. Evidentno je da postoji neki politički razlog za ovakvu odluku, pa bi bilo principijelno da gospodin Kebo vrati i mandat koji je dobio na prijedlog SDA i podnese ostavku na poziciju potpredsjednika Federacije, navodi se u saopštenju stranke Demokratske akcije. A predsjednik Federacije Živko Budimir predložio je da Bošnjaci Mostara zajedno sa SDA i drugim bošnjačkim strankama naprave prijedlog modela izbora i vlasti u gradu na Neretvi. Mi ćemo ga prihvatiti uz uslov da isti model zaštiti prava Hrvata. Bude primijenjen također na nivou Federacije. U suprotnom, na sceni je pristup dvostrukih kriterija kojima brojni narod želi osigurati dominaciju tamo gdje je u većini, a u Mostaru gdje je u manjini štiti svoja prava, kazao je Budimir. U razgovoru za oslobođenje naglasio je kako nije sklon podržati opcije koje će Hrvate na području Srednje Bosne utopiti u neke druge kantone i na taj ih način, kako je rekao, dodatno marginalizirati. Radnici Konjuha protestovali su pred Živiničkom opštinom. Od načelnika su tražili da im pomogne oko rješavanja kredita od 6 miliona maraka, bez koje, kako kažu, ova fabrika ne može opstati. Radnicima se pred općinom obratio predsjedavajući općinskog vijeća te im rekao kako općina Živinice nije mjesto gdje trebaju tražiti svoja prava. Program revitalizacije našeg Konjuha, to treba sprovesti udjelo. I mislim da vas usmjeravanjem da ovdje se okupljamo, možemo vam dati podršku i da kažemo da smo sa vama i da iznalazimo rješenja, a da možemo riješiti problem ovdje pred općinom i općine Živinice, vjerujte da je to bespredmetno i da to nemoguće. Radnici su tražili od općinskih vlasti da im pomognu da zajedno sa radnicima izvrše pritisak na federalnu vladu koja bi odobrila kredit od Razvojne banke u iznosu od 6 miliona maraka, jer bez tih sredstava Konjuh ne može opstati. Ima ovdje ljudi koji rade u općini koji mogu utjecati na vladu, na kanton, na federalnu vladu. Znači mi znamo, nama ovdje iz općine nisu napravili dugove koje im imamo. Ali mogu nam pomoći da s nama krenu prema federalnoj vladi, da idemo zajedno, da se borimo zajedno i da kaže i načelnik i predsjedavajući ovo što pričaju. Mi ne izlazimo iz federalne vlade dok ne rešite ovaj Konju.
Ako ne dođe do rješenja u Konjuhu, radnici najavljuju i rigoroznije mjere u borbi za svoja prava. Ja sam prošli puta najavio, mi moramo nešto radikalnije krenuti. Niko nas neće mirno ni primijetiti. Dakle, moj stav, i ja vjerujem da je većina radnika, da idemo u blokade, saobraćajnica, pa čak i željezničkih pruga, tada će oni nas zvati, tada ćemo prigovarati. Poručujem isto, evo, i predsjedavajućem i načelniku. Neka oni okupe tu delegaciju i neka odu u Sarajevo, a da mi sjedemo u vrućom, a oni odozgo nek se ne vraćaju dok ne riješe problem Konju. Ako dođu, ne riješe problem Konju, onda ćemo se udarati. Radnici tvrde kako su svoje dionice prepisali na vladu federacije u nadi da će vrlo brzo biti pokrenuta proizvodnja. Međutim, u minulom periodu posla je bilo za 200 radnika, a radnici navode kako mnoge druge dogovorene stavke nisu realizirane. Političke odgovornosti u Bosni i Hercegovini skoro i da nema. Još gore je što smo prihvatili stanje političke neodgovornosti kao prirodno stanje i što se protiv toga ne borimo. Najvažnije od svih pitanja je pitanje granice političke odgovornosti. Ove fenomene istraživao je tim profesora i politologa. Zaključci su sabrani u publikaciji Politička odgovornost u Bosni i Hercegovini, teoretski i praktični pristupi. Teoretski i hipotetički u Bosni i Hercegovini možemo govoriti o političkoj odgovornosti, no u praksi ona uopće ne postoji. U ovoj zemlji se politička odgovornost ne može očekivati, ona se mora tražiti, mora se tražiti svaki dan i mora se tražiti od svakoga. Samo u federaciji svjedočimo velikom broju slučajeva političke neodgovornosti, navodi Arapović. Najprije iniciranje pa nedovršavanje procesa rekonstrukcije vlasti u ovom BH entitetu samo je jedan od primjera. Primjer je naravno i odbijanje napuštanja federalne vlade od strane dijela ministara i predsjednika, odnosno potpredsjednika federacije, jer iza njih nema parlamentarne većine. Upravo im je parlamentarna većina, a ne građani, dali mandat. Mi živimo, dakle, u jednom društvu koje potencira kolektivistički koncept u politici. Prema tome, niko pojedinačno nije odgovoran. Dakle, ta se koncepcija odgovornosti kapilarno raspršuje i ni na kog, i političar s pravom može da kaže, pa nisam samo ja, no ima i ona, ima i sljedeći. Kada ministri budu odgovarali parlamentima, a ne strankama, a parlamentarci građanima, tek onda ćemo, smatraju naši sagovornici, moći govoriti o političkoj odgovornosti u pravom smislu te riječi. U nastavku policijske akcije Lutka, pripadnici SIPE uhapsili su Mladena Ždralu zvanog Pata. Osumnjičen je za učestvovanje u više nerazjašnjenih ubistava na području Sarajeva i istočnog Sarajeva, među kojima u ubistvu bračnog para Todorović te trostrukom ubistvu u restoranu Dva Bora na Vracama. Mladen Ždrale je bivši policajac u Centru javne bezbjednosti istočno Sarajevo, iz kojeg je izbačen zbog bliskosti sa Đorđem Ždralom, kojim je bio vozač i pratilac. Ovaj sumnjičen nije pod istragom tužiteljstva Bosne i Hercegovine i on se sumnjiči za sudjelovanje u više nerazjašnjenih ubojstava počinjenih na području Sarajeva i istočnog Sarajeva u proteklih 10 godina. Ovaj sumnjičen će biti u zakonskom roku predat postupajućem tužitelju koji će ispitati osumnjičenog i nakon toga odlučiti o pokretanju prijedloga za određivanje mjere pritvora. Vezano za osnov sumnje organizovani kriminal u vezi sa ubistvima Svirepi i Podmuka u način, na tim licem se vrši kriminalistička obrada, nakon čega će biti predato dalje u postupanje tužilaštvu. Ono što samo mogu da kažem i ne bi dalje da stvaramo ni neke ni senzacije, ni dezinformacije, Lutka ide dalje. A u SIP-u je boravio i ruski ambasador Aleksandar Bocan Harčenko. Razgovarao je sa direktorom Goranom Zubcom o uspostavljanju saradnje između Bosne i Hercegovine i Rusije u borbi protiv teških oblika kriminala. Najavljeno je i skoro potpisivanje sporazuma, odnosno pravnog okvira za zajedničko operativno postupanje. Mi smo razmatrali neke mogućnosti saradnje sa Rusijom, sa institucijama u Rusiji. Ja mislim, tu postoji mogućnost i razmotrit ćemo na stručnom ekspertskom nivou neke mogućnosti, uključujući i poboljšanje komunikacije u cilju rješavanja naših zajedničkih zadataka. Predstavnici Saveza poljoprivrednika Federacije traže od vlade, ali i drugih odgovornih institucija, da se hitno usvoji program poticaja za 2013. godinu. Pristali su, kažu, na 68 miliona, što je jako malo, ali samo da se program usvoji. Rok uskoro ističe. Poticaji još nisu isplaćeni ni za prethodnu godinu, a ako se program poticaja za ovu godinu ne usvoji na vrijeme, glavni krivac biće vlada federacije, tvrde poljoprivrednici.
tamo je definisano 68 miliona. Naravno da je malo, da je to nerealno, ne kao što oni kažu da je nerealno naše 188 miliona ili od ministarstva 120, nerealno je u ovom momentu imati 68 miliona za 2013. godinu, ali mi smo prihvatili. Svi poljoprivrednici u federaciji još uvijek nisu pronašli zajednički jezik, pa bi ih sve to moglo i koštati poticaja za ovu godinu. Jedni traže smjenu ministra, drugi je ne podržavaju. Avdo Muslimović podnio je tužbu protiv nekoliko predstavnika koordinacije poljoprivrednih udruženja zbog incidenta koji se desio na protestima ispred ministarstva. Ide postupak znači prema kolegama koji su neizmjernu štetu nanijeli prije svega meni kao predsjedniku Saveza, ne kao Avdu Muslimovićnog predsjedniku Saveza i ovome Savezu nastojeći ocrniti ovaj Savez i prikazati ga u jednom negativnom kontekstu. Ako se program poticaja ne usvoji, poljoprivredna proizvodnja će u ovoj godini potpuno propasti. Ako bude usvojen rebalansom budžeta, poljoprivrednici će tražiti više novca za poljoprivredu. Dolazak turista iz Turske u našu zemlju mogao bi se povećati u ovoj godini. Oni su u prošloj bili na drugom mjestu po broju posjećenosti. Trenutno u našoj zemlji borave predstavnici 12 turskih turističkih agencija koji će kroz 3 dana obići ljepote naše zemlje, a potom Bosnu i Hercegovinu uvrstiti u svoju ponudu. Pored prirodnih ljepota, predstavnici turističkih agencija iz Turske upoznaće se i s kulturno-povijesnim znamenitostima naše zemlje. Osim Sarajeva, posjetit će i Fojnicu, Travnik, Jablanicu, Mostar, Blaga i vodopad Kravice, a i obići BK planine. Sve kako bi Bosnu i Hercegovinu što bolje promovirali u Turskoj. Buradaki bizim beklentilerimizi smatramo da je ovo bogata zemlja u svakom pogledu i želimo uspostaviti još bolji odnos sa dviju zemalja, kao i dovesti ovdje veliki broj naših građana. A veći broj turista omogućiće i dolazak turske niskotarifne aviokompanije Pegasus na naše tržište. Prednost Bosne i Hercegovine je što je atraktivna kroz cijelu godinu. Kroz svih 12 mjeseci u Bosni i Hercegovini se može uživati. Ova zemlja ima odličan zimski turizam, prelijepe planine, ali isto tako i ljetni turizam, odličnu klimu. Naša kultura je miks istoka i zapada, središnje Europe i Mediterana i ona će vam pružiti nešto što do sada možda niste vidjeli. Da biste zabilježili svojom kamerom, zapisali i prenijeli u Tursku da nam znači, turisti ostali dođu. Samo u protekloj godini našu zemlju je posjetio rekordan broj turista iz Turske i po statistici su na drugom mjestu, a u 2013. očekuje se da će biti na prvom mjestu. Ako se ne pomogne Parku prirode Hutovo blato, njegov nestanak desit će se u narednih 30 godina. Ovaj jedinstveni europski rezervat biljnog i životinjskog svijeta godinama se sistematski uništava. Požar od oktobra 2011. tomu je uveliko i pomogao. Svjetski fond za zaštitu prirode te brojne nevladine organizacije digle su svoj glas za pomoć Hutovom blatu. U toku je i peticija za očuvanje koju je potpisalo 15.000 ljudi. Ovo stanište nema novca za normalno funkcionisanje, a kantonalna vlada je nemoćna. Traže se drugi izvori financiranja upravo zbog činjenice da postoji logična veza. Prije svega hidroelektrana Čapljina koja radi u prostoru, koja pravi ovdje i probleme sa vodama prilikom svoga rada. Znači ona koristi energetske vode i ujedno proizvodi veliku dobit od koje mnogih imaju koristi, a Hutovo blato tu nema niti jedne marke. Glavni razlog zbog gubitka tih staništa su prije svega hidroenergetski objekti koji su izgrađeni u Popovom polju još prije 30 godina, a potom također i u određenim dijelovima i intenzivna poljoprivreda.